Na početku sjednice vijećnička pitanja osvrta je bilo na poskupljenje u ustanovama koje su pružatelji socijalnih usluga, a kojima je osnivač država. Hoće li biti poskupljenja u ustanovama kojima je osnivač županija, pitao se vijećnik Ahić. Vjerujem da neće slijediti ovu katastrofalnu odluku o većim cijenama socijalnih usluga. Ukoliko nekome treba odluka o cijenama socijalnih usluga, mogu je dostaviti. Županija koja je osnivač tri doma na području Osječko-baranjske županije, cijena smještaja je jedna od najpovoljnijih, ako ne najpovoljnija u Hrvatskoj. I pokušavamo na toj razini ostati. Naravno da je lista čekanja duga, jer je smještaj kvalitetan, usluga u domovima za stare nemoćne je više nego komforna, ajmo tako reći, ili stano od liječničke ekipe pa do svega onoga što treba imati ljudi u toj dobi, tamo imaju na raspolaganju, ali je cijena stvarno povoljna i na toj razini ćemo pokušati ostati dalje da cijena i ne ide gore. Osim toga, plan je i gradnja novih domova, jer neki gradovi nemaju nikakvih kapaciteta. Vijećnik je zanimao i broj novo zaposlenih kuhara zbog projekta kuhanih obroka u školama. Županija je zatražila mogućnost zapošljavanja 52 kuhara, očekuje se odobrenje te kvote, a za sada je samo jedan novo zaposleni. Na upit o planu gradnje nove bolnice, župan je ponovio da realizacija nije upitna. Prilikom najave 2019. godine rečeno je da se očekuju prihvat prvih pacijenata u novom kliničko-bolničkom centru 2025. Sada je jasno da to sigurno neće biti 2025. Klinički bolnički centar kojeg je najavio i premijer Andrej Plenković nekoliko puta na sastancima, nekoliko puta u javnosti, kao takoga smo ga i mi prezentirali ovdje. Idejno rješenje je gotovo. Sredstva za izradu projektne dokumentacije su osigurana, 35 miliona plus još 5 miliona, znači nekih 40 miliona kuna. U ovom trenutku je raspisan je natječaj za projektiranje, završen je, odabran je izvođač radova, to jest izrade projektne dokumentacije. U ovom trenutku rade projektnu dokumentaciju, biti će gotova do kraja ove godine sa izdanom građevinskom dozvolom. Imovinsko-pravni odnosi se rješavaju, procjene zemljišta su stigle i uskoro će donijeti se odluka, to jest sporazumi unutar ministarstva i instituta poljoprivrednog o zamjeni zemljišta koje će se zamijeniti između instituta i države, govorimo o zemljištu u Gacku. Ono što je bitna, jedna informacija za reći, fondovi EU ne predviđaju izgradnju zdravstvenih ustanova, tako da i klinički bolnički centara. Razgovor koji sam obavio je bio razgovor sa predstavnicima Europske investicijske banke ovdje kod nas u županiji, koji su spremni poduprijeti taj projekat sa kvalitetnim financiranjem, sa niskom kamatom. 2024. godina je pred nama i ta godina bi trebala biti početak izgradnje kliničkog bolničkog centra. 2 milijarde kuna je bila procjena tog kliničkog bolničkog centra onda, to je sada 4 milijarde kuna zbog svega onoga što se događa u protekli 2,5-3 godine, poskupljenja, radit ćemo taj projekat, radit ćemo ga, napravit ćemo ga i bit će financiran od strane Vlade Republike Hrvatske kreditnim zaduženjem sa, pretpostavljam, preko EIB-a kao što je rađen i 5C koridor. Inače, kada je riječ o velikim projektima, dio njih je obilježio i drugu polovicu prošle godine za koju je župan danas podnio izvješće o radu i to je razdoblje obilježio visok intenzitet radova, dovršavanja, provođenja i planiranja novih projekata. Radili smo i završili smo možda nekih i najvećih projekata, govorim prvenstveno o regionalnom distribucijskom centru. Uskoro završavamo, započeli smo se izgradnju sa gospodarskim centrom. Počeli smo izgradnju prve gimnazije. Svi oni projekti o kojima smo bili komunicirali, razgovarali i pripremali i javnost i pripremali naravno dokumentaciju o tome, izvještavali županijsku skupštinu, ili su završeni ili su u krajnjoj realizaciji ili su u početku realizacije. Znači, govorim samo o prvoj gimnaziji koja će biti gotova za nekih godinu i pol dana. Ovo sve ostalo i regionalni distribucijski centar je gotov, započeo sa svojim funkcioniranjem, gospodarski centar će u četvrtom mjesecu biti otvoren. Projekti koje smo radili smo ili s vlastitim sredstvima ili sredstvima europskih fondova ili sredstvima Vlade Republike Hrvatske. Daljnji projekte koje radimo i one sve koje smo paralelno radili, s kojima nismo naravno stajali, su subvencije na stambene kredite, subvencije i potpore poduzetnicima, obrtnicima, OPG-ovcima, poljoprivrednicima, subvencije kroz stipendije učenicima, srednjoškolcima. Sustav za navodnjavanje koji smo njih 16 započeli prije nekoliko godina, 4 ili 5 su već u funkciji, mislim da je ovaj zadnji dobio upravo
sustav za navljanje Puškaža je dobio uporabnu dozvolu, će uskoro i njega ići otvoriti, to je biti jedan od najvećih sustava za navljanje. Takvim pristupom poslu postiže se ono čemu se i teži, ujednačen razvoj županije, koja je po novitetima i postignućima izbila među vodeće, dok o snazi financijskog zamaha govori stalni rast županijskog proračuna. Ono što je bitno za reći da je ove godine usvojen ponovno najveći proračun u Osječko-baranjskoj županiji, ja ću se izraziti u kunama, 2 milijarde kuna, će to lakše biti ove tone za shvatiti. Odnos između sadašnjeg proračuna 2023. godine i proračuna koji je bio 2017. godine je razlika 1,5 milijarde kuna. Znači, povećali smo taj proračun za taj iznos koji smo povećali. To su ozbiljni pomaci, vidljivi, opipljivi. Izvješća Zavoda za zapošljavanje su pozitivna u onom smislu da imamo veći broj zaposlenih, više nego ikada do sada, i najveći rekordni broj zaposlenih, da broj nezaposlenih je rekordno mali, da je BDP županije, kad govorimo o izvozu i proizvodnji, velik i nikad veći do sada. Jedna od planiranih tema dnevnog reda trebala se odnositi na podizanje naknade vijećnicima, čemu župan nije sklona, ali kako nije bilo jednoglasne odluke vijećnika o tome, nije bilo ni osnova za postupanje, mišljenja je župan. Podizanje naknade vijećnicima je bilo postavljeno nekoliko puta kao inicijativa. Ja osobno nisam sklon tom predložiti i povećavati, ali sam rekao jedno, to je ako od 47 vijećnika u županijskoj skupštini, ako njih 47 kaže da mi smo za povećanje naknade naše, neka izglasaju. Ja niti to podržavam, niti ću to podržati, i na kraju krajeva veliki dio vijećnika, čini mi se, nije niti podržao to, tako da naknada je bila samo kao prijedlog u prijašnjim skupštinama, ali nije zaživila kao konačni prijedlog, to je kao nešto što bi se išlo o tome izglasavati. Tijekom sjednice prihvaćeno je i izvješće o programu poticanja poduzetništva u županiji za ovu godinu. Nadležna pročelnica Ivana Katavić-Milardović prezentirala je 30 raznih projekata vezanih za kreditiranje poduzetnika, informiranje, savjetovanje, mentorstvo i druge aktivnosti potrebne poduzetnicima. Radi se o projektu vrijednom više od 1 milijun eura.